Mi smo gotovo iz svih medija dobili upite. Mi smo na sve te upite odgovorili, odnosno odgovorile su državne nekretnine i ne vidim razloga zašto u onaj proces koji nije vodio gospodin Petišić bi trebao znati detalje. On je državni dužnosnik, na taj stan ima pravo, njemu je davnih dana taj stan dodijeljen i s obzirom da su sustanari, odnosno da su suvlasnici te zgrade krenuli u proces samoobnove, a podsjetit ću i sve koji se bave medijima, da je to zgrada koja je pred nekoliko mjeseci apostrofirana kao zorni i dobar primjer koji se treba slijediti. Ne vidim zašto sada bilo kakvih problema i bilo kakvih sugestija da je bilo nekih problema.